Časna braćo svećenici i đakovi, poštovani redovnici i redovnice, bogoslovi, sjemeništanci i učitelji, dragi vjernici. Mir vama, Krist danas i uvijek, aleluja. Pozdravom koji je Isus na dan uskrsnuća uputio svojim učenicima i riječima našega biskupijskog gesla. Od srca vam čestitam Uskrs po 20. obljetnici utemeljenja Požeške biskupije i u pripravi za naš treći biskupijski eukaristijski kongres. Zacijelo ste tijekom minulih korizmenih dana uz redovite poslove i nastojanja oko duhovne obnove pratili zbivanja povezana s hrvatskom tvrtkom Agrokor. Financijski problemi doveli su u pitanje njezin opstanak. Tisuće radnika žive u strahu da će ostati bez radnog mjesta i biti osuđeni na materijalnu bijedu. Hrvatska vlada, banke i drugi vjerovnici i dobavljači grčevito traže mogućnost spasa spomenute tvrtke. Ima nade da će u tom uspjeti. Mnoge ugroze koje susrećemo u svom životu uspijevamo riješiti našim ljudskim sredstvima, ali ostajemo posvema nemoćni pred najtežom propašću koja nam prijeti, pred zlom i smrću. Za to naše stanje postoji Božji odgovor koji je Sveti Pavao opisao jednostavnom tvrdnjom. Jedan za sve umrije. Isus Krist, Sin Boži koji je postao čovjekom. Apostol nas uvjerava da je njegova smrt put kojim je Bog ušao u naše smrtno stanje svojom ljubavlju jedino moćnom pobjednički se suprotstaviti zlome koji želi upropastiti naš život. Snaga je tog Božjeg dijela u tome što je Isus umro za nas, a Bog pokaza ljubav svoju prema nama ovako. Dok još bijasmo griješnici, Krist za nas umrije, uvjerava nas Sveti Pavao. Bog nas se dakle nije odrekao zbog ranjenosti zlom i grijehom, nego nam je upravo zato pristupio posebnom strategijom u Sinu. Njegovom nas je modricom izliječio, oslobodio od propasti smrti. U njem je našu raspadljivost odjenuo u neraspadljivost i našu smrtnost u besmrtnost. S apostolom ushićeni uskliknimo ovog Uskrsa, a hvala Bogu koji nam daje pobjedu po Gospodinu našem Isusu Kristu. Kako možemo postati dionicima toga Isusova dijela usred svakodnevnog iskustva smrtne ugroženosti našega tijela i ranjenosti našega duha zlom? Poučava nas opet apostol. Krštenjem smo zajedno s njime ukopani u smrt, pa ako smo umrli s njime, vjerujemo da ćemo s njime i živjeti. Kao što Krist slavom Očevom uskrsnuo od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života. Krštenje je najveći događaj u kojem je sam Isus Krist snagom svoga duha ušao u našu smrtnost da bi nas očistio od rane grijeha i darovao besmrtnost. Crkva kao brižna majka i ove nas je korizme poticala da pokorom, molitvom, slušanjem Božje riječi, vršenjem dijela milosrđa i sudjelovanjem u svetim otajstvima obnovimo ono što je u sakramentu krštenja Isus na nama ostvario, da od gubitnika zbog grijeha i ranjenosti na smrt postanemo s njime pobjednici. Obnovom krsnih obećanja u uskrsnom djenju novim žarom posvjedočimo svoju punu pripadnost Isusu Kristu u njegovoj crkvi katoličkoj. Na Uskrs, od 20. obljetnici utemeljenja Požeške biskupije, to ima sasvim osobito značenje, jer mi u svojoj Požeškoj mjesnoj crkvi ostvarujemo pripadnost Isusu Kristu, na koju nas trajno podsjeća geslo Krist danas i uvijek je naša nada, aleluja. Ono što je Isus Krist po sakramentu krštenja u nama izveo, trebamo životom očitovati. Poziva nas Sveti Pavao,
Ako ste uskrsli s Kristom, tražite što je gore. За оним горе тежите, не за земацким. Наша тежня за небесским повезана је с настојањем око честитог живота у складу с добро обликованом савишћу. Бог на различите начине даје људима, па и онима који нису крштени, да могу живјети часно. Али Исусова је ријеч, «Ја сам круг живи који је с неба сишао, ko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijek». To znači, na putu kojim smo krenuli nakon krsnog preporoda, Isus Krist traži od nas da se hranimo njegovim euharistijskim tijelom, iz kojeg crpimo snagu za život vječni. Pružajući svojim učenicima kruh na posljednjoj večeri, Isus je rekao, «Ovo je tijelo moje za vas». A potom i čašu kazavši, ovo je krv moja koja se za vas prolijeva, dodavši, ovo činite meni na spomen. Ukoliko želimo trajno živjeti svoju krsnu uranjenost Isusa Krista, obvezni smo u svetoj misi činiti spomen na njegov za nas. Taj spomen ne može nestati u zaboravu, izbristati se iz memorije čovječanstva, jer je njegovo pamćenje i životvorna snaga sam Duh Sveti koji u euharistijskom otajstvu ponazočuje Isovo djelo ljubavi, povezuje nas u zajedništvo njegova tijela i krvi, tvori od nas crkvu. Kao što se materijalni kruh koji jedemo i vino koji pijemo stapa ujedno s nama i postaje naša snaga, tako se Isus Krist, kad u svetoj pričasti blagujemo njegovo sakramentalno tijelo i pijemo njegovu krv, sjedinjuje ujedno s nama, te postaje naša hrana za život vječni. Stoga je posebno važno svetoj misiji, napose nedjeljnoj, dati središnje mjesto u našem osobnom i obiteljskom životu, hraniti se Isusovom snagom. Gospodin Isus, pobjednik nad smrću, svojom euharistijskom prisutnošću, neprevarljiva je nada da nećemo ostati žrtvama zla niti zarobljenici smrti. Po vama, draga braće i sestre, koji mu vjerujete i nastojite se hraniti kruhom života, Hrvatska je zemlja njegovih besmrtnih nada. Isus Krist pobjeđuje u našoj domovini kad supružnici u euharistijskom za nas trajno pronalaze snagu za svoj bračni jedno za drugoga, svjesni da živjeti jedan protiv drugoga znači gubitništvo. Oni u Isusove žrtvi ljubavi otkrivaju smisao svoje žrtve koju dragovoljno prihvaćaju, opredjeljujući se za rađanje potomstva i ulažući sebe u odgoj vlastite djece. Slično se zbiva kad stariji u slavljenju Euharistije traže lijek svojim nemoćima, poteškoćama i osami. Mladi pak ljudi postaju našom hrvatskom nadom kad unatoč tome što bi mogli otići u inozemstvo u potrazi za boljim materijalnim životom svjedoče da za njih postoje veće vrijednosti od toga, te svoje energije ulažu u nastojanje oko društvenih promjena kod nas i stvaranje uvjeta za bolji život u svojoj domovini. Hrvatske nade svjedoče i svi drugi koji ne idu za lagodnim, ugodnim i površnim životom, nego se po Isusovu primjeru na svim razinama, poput naših hrvatskih branitelja, znaju staviti na posljednje mjesto, služiti općem dobro, umirati kao pšenično zrno da bi pobijedio život, sloboda i dostojanstvo. Draga braće i sestre, molim pobjednika nad smrću da vam kao učenicima u Emausu u svakom euharistijskom slavlju otvara oči vjere, te ga u beznađima svijeta prepoznajete prisutnim na vašem putu kao istinsku nadu i smisao. Krist, danas i uvijek, naša nada, aleluja. Radujem se našem zajedništvu u Požegi,
na trećem biskupijskom euharistijskom kongresu u nedjelju 24. rujna 2017. Te vas u uskrsnoj radosti sve od srca u Gospodinu pozdravljam i blagoslivim.